Pozdrav poštovani gledalci i dobrodošli u našu novu epizodu serijala uređenja interijera. Donosimo vam zanimljivu priču i savjete u uređenju interijera, stoga ostanite s nama do kraja ovog videa. Mali prostori najveći su izazov za uređenje interijera, ali uz dobro osmišljen plan mogu biti funkcionalni i jako lijepi. U vremenu u kojem živimo sve više ljudi živi u gradovima sa visokim životnim standardima u kojima većina njih ne mogu priuštiti velike komforne stanove. Ukoliko se mali stan uredi pametno i kreativno, može zadovoljiti sve funkcije. Najvažnije pravilo je naravno izbjegavanje tamnih i toplih boja. Odabirom bijele boje uz dodavanje neke od svjetlijih hladnijih tonova postići ćete prozračnost i vizualno povećati prostor. Ovo pravilo vrijedi za sve prostorije. Naravno, izbjegavajte i tamne keramičke pločice za kupaonicu koja je u pravilu i najmanja prostorija u vašem domu. Dobro rješenje svakako je namještaj izrađen po mjeri i u pravilu što svjetliji. Današnji dizajneri namještaja specijalizirali su se u izradi multifunkcionalnog namještaja za male prostore, pa je dobro pri uređenju uzeti u obzir i tu opciju. Glomazni namještaj ne bi trebao imati mjesta u malome stanu kako ne bismo pretrpali naš prostor. Predlažemo također da što više koristite zidove za postavljanje polica i visjećih ormarića kako biste rasteretili pod. Za uštedu na prostoru dobar izbor su klizna vrata koja mogu po potrebi poslužiti kao pregradni zidovi između prostorija. Prozračnim zavjesama cijelom dužinom od stropa do poda vizuelno ćete povisiti zidove i povećati sobu. A kako bi se zadržao osjećaj lahkoće, širine i prostranosti, sav namještaj, opremu i dekorativne elemente svedite na ono najnužnije. Također se riješite nebitnih stvari i budite kreativni pa iskoristite što više kutija i ukrasnih košara za pohranu sitnica, ali i nemojte držati na mjestu u prostoru gdje će biti u fokusu. Ukoliko vam se sviđa ovaj serijal, ne zaboravite da ostavite svoj komentar kao i da lajkujete ovaj video. Ne zaboravite pogledati ostale zanimljive video zapise na našem kanalu.